ruganje europskim standardima te otvoreno vrijeđanje hrvatskih građana. Afera s jahtom u kojoj je Marić uhvaćen nije prva afera Zdravka Marića, već je još jedan dokaz načina na koji vladaju Marić i ova vlada. A to je otvoreno pogodovanje moćnicima i rigorozno postupanje prema običnim građanima. Vladajuće strukture u Hrvatskoj krše zakone, prilagođavaju zakone svojim potrebama ili jednostavno ignoriraju zakone i time prouzročavaju korupciju, siromaštvo i nepravdu koji dominiraju hrvatskim društvom. Zajednički nazivnik za način upravljanja vladajućih struktura jest netransparentnost. Tako taj ministar Marić najprije kaže da neće reći čija je jahta, pa onda da će razmisliti hoće li reći, da bi nakon nekoliko sati otkrio identitet svog navodnog prijatelja. A identitet je potvrdio ono što cijelo vrijeme tvrdim, a to je da je vladajuća struktura međusobno uvezana, da između Plenkovićevog HDZ-a i SDP-a i njihovih satelita nema razlike, a da su ideološka lamentiranja samo dimna zavjesa za nečasne rabote koje rade. Jer otac vlasnika te jahte, Mirko Pavičić, je vrlo poznat u Rijeci i u Primorsko-goranskoj županiji kao lokalni takozvani crveni tajkun i osobni prijatelj kontroverznih ekskomunista Slavka Linića i Vojka Obersnela. Pavičićevi poslovni modeli nisu nikakva posebna profesionalna vještina. Jedan od tih modela jest povoljno iznajmljivanje atraktivnih gradskih prostora u centru Rijeke i davanje u daljni zakup po skupoj cijeni. Jer mentalni kod poslovnog svijeta koji okružuje Marića funkcionira po načelu nije važno i nije bitno što znaš, već je bitno koga znaš. Tvrditi da ministar financija koji je nadređen poreznoj upravi i uredu za sprječavanje pranja novca ne može utjecati na poduzetnika je naravno smiješno i apsurdno. Upravo obitelj Pavičić ima poslove s poreznim oazama i to je upravo nadležnost Marićevog ministarstva. Njegove tvrdnje o nepostojanju mogućnosti pogodovanja uvreda su zdravog razuma. Međutim, ministar Marić pripada strukturi ljudi za koje istina, uljuđenost ili poštivanje zakona ne igraju nikakvu ulogu. Marić, Plenković i ostali moćnici smatraju da je normalno stanje manipulirati hrvatske građane, primjenjivati zakone selektivno te se osobno bogatiti i omogućavati bogaćenje uskom broju odabranih, te da se mi građani s tim stanjem moramo pomiriti. Po Plenkoviću i Mariću mi Hrvati smo građani drugog reda u Europskoj uniji, ali im poručujem, gospodo, taj film nećete gledati. Neki se možda sjećaju čuvenog slučaja neuredno prijavljenih stranačkih donacija bivšeg njemačkog kancelara Helmuta Kohla. Riječ je bila o prekršaju, a ne o kaznenom dijelu, te proračun ničim nije bio oštećen, ali morao podnijeti ostavku na sve stranačke dužnosti. Znači, Helmut Kohl, prvi počasni građanin Europske unije, kancelar njemačkog ujedinjenja, morao je zbog prekršaja odstupiti, jer riječ je o političkoj odgovornosti i to jest naravno odgovornost prema svojim građanima. A što hrvatski građani moraju trpiti, gospodo? Ponašanje Marića i Plenkovića nije pitanje političko odgovornog ponašanja, ovdje je riječ o novcima hrvatskih građana koji se kroz korupciju građanima otuđuju. Država u kojoj ministri otvoreno demonstriraju da ne poštuju zakone, i to bahato i drsko javnosti demonstriraju, svaki međunarodni analitičar će okarakterizirati kao državu u kojoj vladavina prava ne funkcionira. A to pak rezultira da svaki ozbiljni investitor takvu državu zaobilazi. To vladajuća vrhuška itekako dobro zna. To zna i Zdravko Marić. Ali njihovi vlastiti interesi, njihov egoizam i sebeljublje u potpunosti su ih zaslijepili, te ih šteta koju nanose svim hrvatskim građanima uopće ne zanima. Ovdje podsjećam na činjenicu da je to što je Zdravko Marić uopće ministar samo po sebi skandal, te poraz demokratskih standarda i pravne države. O grijesima navedenog gospodina mogla bih satima iznositi činjenice. Ovdje ću navesti samo nekoliko. Kao državni tajnik Zdravko Marić je bio predsjednik nadzornog odbora Hrvatske poštanske banke. U tom razdoblju dobiva kredit od Poštanske banke i to po povlaštenim uvjetima, u kunskom iznosu. To što u to vrijeme obični hrvatski smrtnik nije mogao dobiti kunski kredit, već samo devizni, te što je umjesto 4% kamata koliko je dobio Marić morao plaćati kamate u iznosu od 6,9%,
Marića to nije bilo briga. To se u normalnom svijetu zove zlouporaba položaja. U vremenu kada je gospodin Marić bio državni tajnik u Ministarstvu financija, Ivica Todorić je dugovao državi milijune kuna za najam otoka Smokvice. A porezna uprava kojoj Marić bio nadređen, Todoriću nije poslala ni opomenu. Porezna uprava jednostavno nije naplaćivala dug kojeg je dužna naplaćivati, što je izravna šteta hrvatskim građanima. Isto tako, Hrvatska poštanska banka za vrijeme njegova predsjednikovanja nadzornim odborom izdašno je financirala Todorićevo carstvo. Znači, Marić štiti Todorića i radi za njega s pozicije državnog dužnosnika i izravno nanosi štetu hrvatskom proračunu, to jest hrvatskim građanima, te nakon što mu je masovno pogodovao, Marić hladnokrvno prelazi na visoku poziciju kod tog istog Todorića. Nakon nekoliko godina Marić napušta Agrokor i postaje ministar financija. Na temelju kojih kriterija se u normalnim državama postaje ministar, to je opće poznato. Koji su kriteriji bili za njegovo imenovanje? U trenutku imenovanja za ministra Marić nije imao nikakvu političku funkciju, niti je zabilježen ikakav njegov politički rad, ali dobiva najvažniji resor u državi. Zar on je dokaz da Hrvatskom vladaju neformalne skupine, to jest duboka država? Marić je dokumentirano lagao Hrvatski sabor tvrdeći da za vrijeme krize u Agrokoru nije razgovarao s Todorićem. Marić je bio operativni dio Borg skupine koja je uprihodila milijardu kuna na temelju povlaštenih informacija i zakona kojeg su sebi sami prilagodili. Za takve stvari završava se u zatvoru. Marić je kao predsjednik nadzornog odbora HBOR-a dodijelio 600 milijuna kuna za vjetropark Krš-Pađene pod potpuno dubioznim okolnostima, manipulirajući s vrijednošću projekta, a javnost je saznala, uobičajeno ne od samoga Marića, da se sastao s vlasnikom vjetroparka i to u četiri oka, dakle bez svjedoka. I na kraju, taj Marićev partner, Milenko Bašić, nakon nekoliko mjeseci završio je na međunarodnoj tjeralici. Kako ne bismo zaboravili, Marić je svoju obiteljsku kumu postavio za predsjednicu uprave HBOR-a. Sve ovo što sam navela nedvojbeno dokazuje da metode upravljanja ministra Marića jesu netransparentnost, zlouporaba i potpuno bezočna korupcija.